Točno u ponoć Velika Britanija napušta Europsku uniju. Počinje ono što se popularno naziva Brexitom. Međutim, što se doista krije iza Brexita? Koji su pravi motivi Velike Britanije i britanskog političkog, financijskog i ekonomskog establishmenta za napuštanje Europske unije? Bilo je jasno još 2012. i 2013. godine kada je Europska unija pristupila donošenju niza propisa koji u bitnom postrožuju financijsku kontrolu na financijskom tržištu i uopće u zajedničkom ekonomskom prostoru Europske unije i pogotovo set propisa koji se odnosi na kontrolu financijskih transakcija i sprječavanje pranja novca, ukidanje offshore zona, ukidanje praksi tajnih i povjereničkih računa kod banaka, te u bitnom dokidanje prakse bankarske tajne, pod kojom krinkom su se često skrivali kriminalni poslovi, organizirani kriminali pranje novca, bilo je jasno da će Velika Britanija s tim postroženjem propisa Europske unije i s tim dijelom zajedničke pravne stečevine Europske unije imati tekakvih problema. Naime, nakon 2013. godine, a pogotovo 2014. godine, Europska unija donijela je niz propisa za sprječavanje pranja novca, ukidanje offshore zona, ukidanje tajnih računa, ukidanje uopće takvog tipa bankarskog, financijskog, i ekonomskog poslovanja. I bio je veliki pritisak na Veliku Britaniju da drugačije, strože i transparentnije regulira poslovanje u svojim offshore zonama. Je li upravo zato Velika Britanija odlučila napustiti Europsku uniju? Radili se o nekakvom nacionalnom interesu, o preuzimanju kontrole nad Velikom Britanijom u svoje ruke ili o milijardama, bilijardama, trilijardama, kako govore mnogi podaci američkih dolara, koji su iz cijelog svijeta poreznim utajama, organiziranim kriminalom, međunarodnim krimčarenjem droge, raznim vrstama nezakonitog financijskog poslovanja, završavali upravo na tajnim računama, računima u offshore oazama pod ingerencijom Velike Britanije. Nije tajna da Velika Britanija spada među top 10 država po broju offshore i tajnih računa u svijetu. Što više, Velika Britanija spada u vrh zemalja koje imaju više offshore zona pod svojom ingerencijom. Dodatno, Velika Britanija kontrolira čak trećinu. Dakle, Velika Britanija u ovom trenutku kontrolira jednu trećinu svih offshore-ova i offshore transakcija u svijetu. Prema nekim istraživanjima organizacija koje se bore za veću i strožu jasniju uh, poreznu politiku i poreznu transparentnost. Velika Britanija je 2016. godine kontrolirala offshore bogatstvo u vrijednosti 32 trilijuna američkih dolara. I ovi podaci prema tim istraživanjima vrijedili su od 2012. godine do 2016. godine. Dakle, da ponovim, Velika Britanija kontrolirala je offshore bogatstvo u vrijednosti 32 trilijuna američkih dolara. Neke od najvećih offshore operacija, najskrivenije offshore milijarde, nalaze se upravo pod ingerencijom Velike Britanije, uključujući i milijarde koje su opljačkane iz zemalja nastalih raspadom bivše Jugoslavije dakle iz svih zemalja nastalih raspadom bivše Jugoslavije i svih balkanskih država, novac je tajnim financijskim operacijama u inozemstvu, između ostalog, velikim dijelom završavao upravo preko britanskih offshore na tajnim računima. Ovog trenutka, veliki iznosi tog novca koji su nakon nekih bankarskih afera u Europi morali biti sklonjeni, sklonjeni su upravo preko britanskih offshore o čemu će biti govora više u nekim od sljedećih emisija. Zanimljivo je to da je samo na britanskim djevičanskim otocima registrirano 113.648 offshore kompanija koje naravno imaju svoje tajne račune. Dakle samo na britanskim djevičanskim otocima, a to je tek jedna od britanskih offshore zona. Nije tajni podatak da, da u britanskim offshore zonama ima više offshore entiteta sa tajnim računima nego što ima stanovnika. Također, 2016. godine dio zastupnika u britanskom parlamentu pod pritiskom i na temelju inicijativa koje su dolazile iz Europske unije, Pokrenuli su više inicijativa pred nadležnim britanskim institucijama za povećanu poreznu i financijsku transparentnost Velike Britanije i na entitetima i teritorijama pod ingerencijom Velike Britanije tražili su da se offshore zone strože reguliraju da se dokine dosadašnja praksa poslovanja preko offshore računa u entitetima pod kontrolom Velike Britanije, dakle u britanskim offshore zonama i kao što vidimo rezultat svega je jedan ubrzani, gotovo panični Brexit, izlazak iz Europske unije, čime će sve te milijarde na tajnim računima, a najmanje prema istraživanjima znamo da su to 32 trilijuna američkih dolara, ukupno na svim offshore-ovima pod britanskom ingerencijom, sve te trilijarde ostati će izvan kontrole bilo koga osim Velike Britanije. Dakle izlaskom iz Europske unije više ne postoje zajednički mehanizmi Europske unije da se izvrši kakav takav pritisak na Veliku Britaniju da se regulira poslovanje tih offshore off zona i da se poslovanje preko tih tajnih računa učini transparentnim. Odnosno gube se svi mehanizmi na razini Europske unije koji su postojali, da bi se eventualno istražilo poslovanje pojedinih entiteta preko britanskih offshore zona. Zamislite sad ovo. Dakle, britanski establishment navodi niz političkih, suverenističkih, ovakvih, onakvih razloga za Brexit, međutim, ajmo postaviti pravo pitanje. Nije li pravi razlog Brexita? 32 trilijuna američkih dolara na tajnim računima u offshore zonama pod britanskom ingerencijom. Jedna globalna pljačka završava tako da će taj novac ostati skriven pod kontrolom Londona. Vi danas možete na više internet stranica vrlo jeftino, jednostavno preko interneta online, otvoriti offshore kompaniju, možete prebaciti novac na sigurno u Velikoj Britaniji, sakrit od poreznih tijela. Dakle, evo, ja samo pred sobom imam nekoliko stranica otvornih, zaguglajte na engleskom pa ćete naći, čak se navode i prednosti otvaranja offshore kompanija i tajnih računa u britanskim offshore zonama. Dakle, vrlo je jasno da je pravi razlog Brexita, Skrivanje 32 trilijuna američkih dolara od javnosti u zemljama Europe i u onim zemljama iz kojih je taj novac opljačkan i nezakonito iznesen na britanske offshore zone. Ponoviti ću. Novac na tajnim računima u britanskim offshore zonama završavao je i iz ilegalnih, nezakonitih i kriminalnih korupcijskih operacija u Hrvatskoj, Sloveniji, Bosni i Hercegovini, Srbiji, Crnoj Gori, Makedoniji i na Kosovu. Novac zemalja nastalih raspadom bivše Jugoslavije od noćas u ponoć praktički ostaje skriven iza kulise Brexita. Do sada je postojala kakva takva nada da bi se sve te operacije pod pritiskom Europske unije i koristeći zajedničke pravne, financijske, regulatorne mehanizme Europske unije da bi se te operacije mogle razotkriti i možda da bi se u nekim pravnim postupcima novac mogao vratiti. Od ponoći, od ponoći, pokradene milijarde iz cijelog svijeta ostaju pod isključivom, isključivom ingerencijom Londona i Velike Britanije. Brexit, dakle, sasvim sigurno, ima motiv težak. Najmanje 32 trilijuna američkih dolara.